koncertom mješovitog s Boradom Veljku Jadronju čast povodom 10. obljetnice smrti u katedrali Svetog Jakova u subotu 2. prosinca otvorena je manifestacija Otvorite vrata Božiću 2017. godine. Pod ravnanjem profesorice Jelene Mikulandra uz orguljašku pratnju Nikole Lovrića Caparina i uz solo dionice sopranistice Andreje Pajić izvedena su poznata djela klasične sakralne glazbe. Među brojnom publikom na koncertu su bili biskupi Tomislav Rogić i Ante Ivas. Koncert je započeo prigodnim obraćanjem voditeljice Mješovitog katedralnog zbora, profesorice Jelene Mikulandra. Donijela je kratak prikaz života Don Veljka Jadronje, naglasila je kako je Don Veljko zbog jednostavnosti osvajao simpatije sviju koji su ga susretali. Pa Don Veljka mi je ostao u sjećanju kao jedan topli čovjek, a brižan otac koji je uvijek otvoren za suradnju, za pomoći. Ja sam došla 4 godine prije smrti Don Veljka u Šibensku katedralu. On već, nažalost, tad je puno, jako malo svirao, godine i zdravlje mu nisu dopuštale, ali uvijek tu bio kao učitelj, dobar učitelj koji me upućivao u sve ono što me čeka. Ja se sjećam svaka subota u 10, znalo se naš susjet u njegovoj sobici u potkrovlju, gdje je osim liturgijske poduke, glazbe za kor Šibenske katedrale, Don Veljko rado pričao i o tehnologiji, i o orguljama, i o konstruiranju orgulja, i o svojim prijateljima, i o svem onome zapravo gradu Šibeniku, što resi taj grad, grad s kojim je Don Veljko živio, za koji je živio. I evo, drago mi je, nažalost, često se događa da vrlo brzo zaboravimo naše velikane koji su živjeli za ovaj grad. Evo, ovaj jedan mali doprinos jednoj osobi koja je voljela ovaj grad, živjela u ovom gradu i dala svega sebe u njega. Don Veljko Jadronja bio je omiljeni zborovođa među pjevačima Mješovitog katedralnog zbora. Pa Don Veljko se sjećamo vrlo rado. To je bio jedan divan čovjek, divan svećenik, uzoran svećenik, orguljaš predivan i zborovođa. Kako je bilo s njim pod njegovim vodstvom pjevati u katedralnom zboru? A bilo je krasno, mi smo ga slušali, dolazili smo na prove, ponekad i ne bi bili, pa se on ljutio na nas, ali uglavnom s njim je bilo predivno živjeti. On je nekako bio i moralna vertikala i autoritet. Da, moralna vertikala, i mi mu zahvaljujemo na svemu, na svakom momentu koji smo preživjeli na našem koru katedralnome sa Don Veljkom. Aktualni orguljaš katedrale Svetog Jakova Nikola Lovrić Caparin u Don Veljku Jadronji vidi glazbeni uzor. Eto, ja sam tu kao dijete, kao ministrant prvo, pa onda i prije, to jest dok su me moji roditelji na kor dovodili, bio pod utjecanjem tih njegovih harmonija i njegovih improvizacija. To su prva ta, prvi utisak taj njegov onaj utjecaj na mene. I poslije kako sam išao, malo odrastao, kako sam sazrijevao u tom nekom glazbenom smislu, onda sam počeo i razumjeti šta to on radi, šta koje harmonije slaže, i ajmo reći da sam dosta toga pokupio od njega, i to mi danas ostalo kao neko što najvrijednije od njega i memoriju meni isto, ajmo reći tako, najbliže što sam mogao. Evo, vi ste uskoro diplomirani glazbenik, diplomirani orguljaš. Kako na Don Veljka gledate kao na glazbenika, kao na orguljaša? Pa, bio je poznat kao vrhunski tehničar, da je u tančine nema, tu nije bilo greške oko, kao u tehničkom smislu, to znači na prstomet ili note, pasaže koje su se svirale, to je njemu briljantno išlo i briljantno je to radio. I po tome je bio poznat, ajmo reći tako, nekom muzičkom, tehničkom smislu. I bio je sam zaljubljenik u instrument, orgulje? Da, definitivno je bio, evo, te orgulje koje on napravio, konstruirao tu skupa sa tim
graditelja Orgulja, Franci Jenkon, Starin, i mislim da je to njegov najveći dar, što ja mislim da je u katedrali. Po završetku koncerta prigodno se obratio umirovljeni biskup Ante Ivas. Kroz osobna sjećanja pokazao je kakav je bio Don Veljko. On je bio velik čovjek duše i srca, svećenicima je bio posebno blizak, kazao je biskup Ivas, i sve je pozvao da zapjevaju pjesmu koju je Don Veljko donio u Šibeniku, a to je himan Svetom Jakovu.